Jako je dobro imati ovakvu atmosferu u emisiji Sport nedjeljom. Onu energiju odmah prenosimo vama, poštovani gledatelji, i dobrodošli. Još jedno sportsko druženje sa emisijom Sport nedjeljom. Evo, 13. sezona. Mladi rukometaši Zagreba, logika stvari, uživali su sigurno u svjetskom rukometnom prvenstvu. Koliko su uživali u našoj reprezentaciji, mislim da u krajnjoj liniji možemo biti zadovoljni. Koliko ste u stvari uživali u hrvatskoj reprezentaciji? Da čujem po pljesku. Da, znači to je negdje, recimo, moglo je i bolje. Okay. Lijep pozdrav Tina, dobrodošla i drago mi te vidjeti. Hvala Ante, srdačan pozdrav poštovani gledatelji. Nekako u našoj emisiji uvijek volimo puno pričati o nogometu i govoriti o njemu. Ovu emisiju napravit ćemo jedan presedan. Nećemo toliko pričati o nogometu, možda jedno par minuta samo, ali naglasak ćemo dati rukometu i našim rukometašima jer su oni stvarno to zaslužili. Naravno, osim rukometa možete očekivati, a pregršt sportski događaj aktualni nije samo rukomet hrvatski sport, ali najsportskih 90 minuta i ove nedjelje vas očekuje. Budite s nama, uživat ćete. Predstavit ćemo neke nove ljude koji vode jedne naše saveze, važne saveze. Nećemo se otkriti. Ide Head i Tina, mi smo spremni. Odmah smo nazad. Odličnu emisiju vam nudimo, dragi prijatelji. Ima svega, a rukometa ponajviše. Pada zastor na svjetsku smotru, Njemačke i Danske. Što smo vidjeli, možemo li biti zadovoljni? Što nam je činiti i kada ćemo do medalje konačno? Mišljenja smo da je najbolji mogući gost Hrvoje Horvat, mladi stručnjak, trener našičkog Nexea. On će biti u studiju. Biće riječi o nogometu iz osječkog tabora. Alen Grgić i trener Zoran Zekić uoči starta projektnog dijela prvenstva HNL-a. A iz splitskog Bilog Broda čućemo povratnika u Hajdukovo jato, vratara Gorana Blaževića. Bili smo na košarkaškom derbiju regionalne lige između CDVite i lidera Zvezde. Beogradski sastav potučen do nogu u Domu sportova. Košarkaški trener Ivica Burić, naš je gost. Pratili smo vaterpolski regionalni i hrvatski derbi između Mladosti i Juga. Naše kamere bile su i na odbojkaškom turniru za mlade u Velikoj Gorici, Antun Azenić Deda. Uskoro nam se okuplja ženska teniska Fed Cup reprezentacija. Iva Majol ekskluzivno za Sport nedjeljom najavljuje mogućnosti naše reprezentacije i komentira našu skupinu. U 5 minuta s predsjednikom ćemo o triatlonu. Hrvatsko plivanje je dobilo novog čelnog čovjeka, Vladislav Veselica. Naš je studijski gost, bit će svakog trenutka s nama. Biće još tema, a nagrade koje dijelimo, to može samo Sport nedjeljom. Facebook stranica, pitanje, odgovor i nagrada na vašem kućnom pragu. Ostanite s nama. Dobrodošli nazad. Evo, kao što smo obećali, Tina, vrlo brzo smo se vratili. Tradicionalno, da bi emisija funkcionirala, mi se moramo pripremati za zahvaljujući i dnevnom sportskom tisku, ali našem tjedniku Maxe, koji evo recimo na naslovnici ima Igora Bišćana, koji komentira općenito nogometna zbivanja, ali ono što je najvažnije u cijeloj ovoj priči, govoreći o samom Maxu, prosi što sam ti ga ovako malo ono prepotentno uzeo, ali recimo govore o Isku, taj mladić, u stvari sjajan igrač, nogometaš, uvijek prijeporno, je li dobro igra za Real, kako dobro igra za reprezentaciju. Morate imati, pročitati ovaj Max, svakako preporučujemo. Sport nedjeljom nagrađuje vas. Svake nedjelje, tako će biti ovoga puta, nećemo sad pokazivati nagrade, nego kad uđe gost, uključite vaše mobilne telefone ili kompjutere na Facebook stranici sportnedjeljom.hr. Nalazi se evo, prijedlog našeg gosta koji će doći svakog trenutka, Hrvoje Horvat. Postaviti pitanje možete našoj Facebook stranici. A znate da Semark, naš partner koji ima diljem Zagrebačke županije svoje poslovnice, uvijek nagrađuje sa sjajnim nagradama. I to nagrade. Bogate nagrade. Tako je. Ja mislim da je sada sve spremno. Dečki, ajmo zagrijati dlanove. Mladi trener bio je u strukturi naše reprezentacije u prethodnom ciklusu za europsko prvenstvo. Uspješno svoju karijeru vodi, ja se nadam sigurno, na onih pravih europskih svjetskih visina. Trenutno je šef struke u našičkom Nexeu. Dame i gospodo, Hrvoje Horvat! To! Bog Hrvoje, dobrodošao, izvoli, hvala na dolasku. Evo ga, prava rukometna priča, vjerujemo da sad slijedi u sljedećih 10-15 minuta s našim mladim trenerom. Hrvoje, kako si, kako nam našice dišu, kako nam je Nexe u ovoj sezoni? Evo, dobar dan prije svega svima pred ekranima, hvala na pozivu. Pa evo, uvijek je prvi mjesec taj koji je obavijen u rukomet, priča se puno i evo, sve je usmjereno u taj početak, start sezone i
Veselimo se da će početi ovaj klubski dio, ne samo ovaj reprezentativni, tako da evo, u punom pogonu smo uglavnom u Našicama svi. Seha Liga je aktualna? I evo, počeli smo, već smo odigrali mi jedno predkolo jer radi termina nismo mogli to odigrati u predviđeno vrijeme. Pobjeda je tu, približavamo se tom Final Fouru, u sljedećim utakmicama bi ga trebali osigurati. Evo još jedan veliki uspjeh i još jedna potvrda dobrog rada u Našicama. Kad govorimo sada, moramo u dvije rečenice govoriti o Nekseu, o Našicama. Jedan klub koji je specifičan po mnogo čemu. Nadamo se da ćemo i malo i sa Nekseom imati kao emisija Sport nedjeljom tu jednu malo dublju suradnju, konkretniju suradnju, kao što nam se nameću drugi rukometni kolektivi u Hrvatskoj, u kontekstu dobrih vibracija. Taj klub ima svoju priču, taj klub ima nekakav svoj cilj, nekakav plan i program. Samim dolaskom tvojim sigurno su nekako pozicionirali se dugoročno želeći biti nosioci kvalitete u hrvatskom rukometu. Pa evo, kontinuirano, već sad skoro druga godina, koliko se ja tamo napredujemo, klub se razvija, naravno podrška Josipa Ergovića je tu najbitnija i on nam zapravo omogućava da radimo te velike iskorake. Mislim da radimo dobro ciljano, da radimo planski. Rezultati se vide, do kud ćemo i koliko ćemo dobaciti, dosegnuti, ovisi isključivo o nama, resurse imamo sve i mislim da je to jedna dobra priča, pogotovo u Slavoniji gdje je ono, situacija dosta teška, uspijemo nekako evo, održati taj korak. Vi ste uzeli Halila Jaganca i nekako se to tako zakovitlala ta priča oko tog momka, pa ja mislim da čak imamo jedno pitanje. Imamo, pa ajde molim te da pročitaj ko je postavio pitanje pa ćemo čuti odgovor. Tajana Kramar-Šandl postavila je pitanje: što mislite zbog čega Jaganjac nije dobio priliku na ovom svjetskom prvenstvu? Imala sam ga prilike gledati u Taragoni gdje je vodio našu pomlađenu reprezentaciju ka zlatu, a ovdje nije dobio niti priliku. Zbog čega se forsira igra 7-6 kada često nismo presigurni u napadu i prelagano gubimo lopte? I čemu uopće to pravilo? Evo, dobro, vidim, dosta pitanja, ali ovo sjajno, prvo nas je. Da, ali prebacili smo se. Ovaj, je, ali i brzo ćemo se prebaciti, jer je naravno svjetsko prvenstvo tema. Ajmo redi. Pa Jaganjac se, da, evo ovako, Jaganjac se sigurno dokazao i još igrajući u Metalurgu, pa poslije toga kod nas u Našicama i u ovoj, na mediteranskim igrama nam je bio jedan od boljih vanjskih igrača i ja baš upravo mislim da nam je falio taj vanjski šut na ovom prvenstvu i da je on bi tu mogao pomoći reprezentaciji. Sigurno da bi mu i te minute tamo značile prijeko jako bitno za njegovu budućnost, za njegov razvoj. I satisfakciju neku igračku. Satisfakciju, da. Potvrdu, najbolji, najpotentniji lijevi vanjski u svojoj generaciji u svijetu. Zašto nije dobio pravu priliku, to stvarno bi trebalo vidjeti sa stožerom i ne znam, evo, ja kažem da mislim da on pokazao se, dokazao se i da bi nam taj vanjski šut njegovih tih golova sa 9 metara i van 9 metara reprezentacije. Što nam je u krajnjoj liniji cijelo vrijeme govorimo da nam nedostaje neko ko će razbiti tu njegova, kad ne ide lopta. Njegova energija i njegov taj šut izvana je stvarno razoran i mislim da su imali svi prilike u to uvjeriti, to nije nikakva tajna. On će sigurno, da kad govorimo o igraču od 20 godina, mislim bilo je tamo nekakvih izjava da samo zna pucat kao po golu, pa niko ne očekuje vjerovatno da dečko od 20 godina zna sve o rukometu, pa on je tog svjestan. On je došao u Našice upravo iz razloga da ne radi prevelike korake, da se ne posklizne, već da ide korak po korak, da se usavrši prvenstveno u obrani, da se usavrši u napadu i on će sigurno iz Našice otići kao bolji igrač, to garantiram i potpisujem. Hoćete ga znat zaštititi? Pa nema tu nikakve posebne zaštite. Ja mislim da je put koji je on odabrao, to je put rada, treninga i postupnog razvoja najbolji i da bi tim putem trebali ići svi mladi igrači, a ne se loviti za nekakve mrvice i bježati prerano van dok je dijamant ne izbrušen, on ne postiže vrijednost koju treba postići. Mi upravo to radimo u Našicama, nam je plan brusi dijamant. Dobro, ali Hrvoje, znaš šta pitam, da ne bi bilo nekakvih situacija za odstrel ili reperkusija sam igrač? Dobro, toga... ja ne vjerujem da je neko u stanju rezati granu na kojoj sjedi ili ne zaljevati biljku koja treba izvesti. Samo kratko, recimo, inače, jesi pobornik ovoga 7-6? Pa evo, tu sam pobornik 7-6. Jesi?
Jesam i ja to igram u Našicama, možda na malo drugi način, možda malo s drugim igračima. Ja smatram da to ne može biti baza napadačke igre, ali jedno taktičko oružje ili alat koji se u nekim trenucima može koristiti, da pače, ima te granitne obrane i Danska, i Francuska, Španjolska, i oni u datom trenutku može biti od pomoći. Ne? Lako se napaliti na Francusku, napaliti na Njemačku i tako dalje, koji su ozbiljni, ali ta njihova kvaliteta individualna, šta nije mogla riješiti Brazil, majko moja? Pa vidiš kak je riješila, lopte u ruke. Zato što si ti ušao u utakmicu nespreman ratovati. Ti si ušao u utakmicu, Francuzi, polufinale, da, domaći, ne znam, puna dvorana. Trebalo je vratiti fokus na Brazil. Znači, da. Treba posvetiti pripremu. Ne možeš, koliko fizičko, toliko i mentalno. Ma mentalno, samo mentalno, vjerujte. Znači, zaključak, protiv Brazila smo pali na psihološkom planu. Da. A ova priča... Taktika, koje god da si ti uzeo. Taktika bila, u vodu. Imamo puno pitanja za naše gosta Hrvoja Horvata, vjerujte mi. Zaista, trener sa pedigreom, mlad trener, ali s pedigreom, od oca koji je radio pravi sportski show sa bjelovarskim Partizanom, pa nećemo sad pričati. Nemate pojma koja je ovo obitelj, Horvat, sportska obitelj. Kratki predah, Pepe, vraćamo se u studio. Idemo i dalje s vašim pitanjima s Facebook stranice i naravno nagrađivanje ovih najvjernijih. Do uspjeha se ne dolazi pod reflektorima. Uspjeh je ono što nitko osim tebe ne vidi i ne zna. Ona minuta treninga više. Bol u mišićima više. Ona ozljeda više. Onaj centimetar skoka više. Onaj pokret više. Uspjeh je samo ona odluka koju doneseš u djeliću sekunde. Osviži se, budi spreman. Lidl, ponosni sponzor Hrvatskog rukometnog saveza. Posjetite KTC, najpovoljnije supermarkete. Najopskrbljenije poljoljekarne. Suvremene benzinske postaje. I najbolju ponudu u našim restoranima. Nudimo vam odličnu kvalitetu i najpovoljnije cijene. Provjerite sami. Vaš KTC. Za igru imam dara, škola stara, napravi hrpu para. Gox, najbolji brate za automate, znate. Gox, kad jednom ljudi dođu tu se vrate. Gox, igre na sreću, uzmi para vreću. Gox, najbolji, drugdje ići neću. Gox, broj jedan u Zagrebu gradu. Gox, po kvaliteti i radu. Gox. Znaš li da CDVita ima vitamine za svaku prigodu? I kad si vježbao, i kad nisi vježbao uopće. Kada učiš do kasno, i kada jako, jako kasniš. Kad ti treba koncentracije, i kad imaš sve. Imamo vitamine za svaku prigodu, baš svaku. CDVita. Optika i Poliklinika Kraljević, najveći izbor sunčanih naočala i dioptrijskih okvira. Poliklinika za oftalmologiju, studio za kontaktne leće, specijalistički pregled vida, sve na jednom mjestu. Dođite u Optiku Kraljević, Gajeva 19, Importane centar, Varšavska 1 i Trg Stjepana Konzula 4. Optika Kraljević, kraljevski čuvar vašeg vida. Ja sam je gledao kroz kapljice kiše, ona je svjetlo što me vodi kroz noć. Olujnim valovima ona me diše, ona je ljubav koja ne može proć. Ja bi ugledao sunce kad bi ugledao nju, ja bi imao ljepotu da je pored mene tu. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj, mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. HEP, više od struje. Povratak u studio, poštovani gledatelji, 548. emisija, 13. sezona, volimo to naglašavati, znam. Naš partner Semark, i ovoga puta naravno za vas najvjernije gledatelje koji nam postavljate pitanja, pripremio je prigodne poklone, pa na primjer recimo Semark se ne libi na, recimo, dati jedan vrhunski mobitel Panasonic, pa za nekog gledatelja, pa recimo dok trenirate, a to danas ovi mladi vole staviti slušalice na uši, odradi sjajan trening ili ti na ti,
Znam da to radiš, a i radim ponekad ja, do duše, iako volim kontrolirati situaciju kad stavim slušalice, ne znam gdje sam. Šaljite vaša pitanja na Facebook, vaša pitanja na našu Facebook stranicu i vašu Facebook stranicu Sport nedjeljom. Na jednom mjestu uvijek možete dobiti sve informacije o emisiji, kako na Facebooku, tako na Instagramu, a tako i na našoj web stranici sportnedeljom.hr. Sljedeće pitanje je spremno od Milana Podnara. Jel idemo sad prema ovome svjetskom prvenstvu? Prema svjetskom prvenstvu. Da možemo reći da su naši zauzeli šestu poziciju, kako ću da kažemo. Gospodin Milan Podnar postavlja pitanje. Gospodine Hrvoje Horvat, recite mi iskreno, jesmo li mogli do medalje ili je šesto mjesto zapravo trenutni limit rukometne reprezentacije? Ja sam uvjerenja da je ova ekipa kauboja trebala stajati na postolju. Bez obzira na lošu igru protiv Brazila, smatram da smo zapravo bili pokradeni protiv domaćina Njemačke. Zar ne? Koji su ovo komentari, čovječe Bože? Čemo to pljeskati malo ovim komentarima. Hajmo dati podršku našim. Dakle, svaka čast, stvarno. Svaka čast. Ajmo. Pa evo, iskreno, mislim da je reprezentacija odigrala dobar, solidan turnir, pogotovo u tom obrambenom dijelu. Imali smo fantastičnih partija. Da je šesto mjesto uspjeh, ne bi se s tim složio. Ne bi se složio ni da je bilo doma peto mjesto prošle godine, nekakav uspjeh. Ali šta treba tu naglasiti? Tu treba naglasiti sljedeću stvar, da je kod nas ovako javnost tu dosta problematična i onda kad bi mi najavili da je normalno ili je cilj da ulazimo u polufinale u borbu za medaljom, onda bi se proglašavali veliki neuspjesi, onda bi se tražili ne znam kakvi linj smjene i sve, onda se ide tom nekakvom opreznom varijantom, što je po meni krivo. Cilje treba postaviti realno. Mi moramo ići na prvenstvo sa ciljem polufinala i to bi trebalo biti nekako stvar pod normalno. Ali Mi objektivno smo slabiji od jedno 3-4 reprezentacije koje mi možemo pobijediti. Mi ih možemo pobijediti. I mi moramo težiti tome da budemo bolji i da se unapredimo i da ih probamo prevariti i uzeti na svakom prvenstvu medalju. Isto tako, nije tragedija što smo mi bili doma peti. Nije tragedija što smo ni sad šesti. Nije tragedija. Ima jako dobrih reprezentacija. Jel možemo mi reći da je to pad? Od brončane medalje zadnje koju smo uzeli, pa evo sad, pa onako toga četvrto, pa peto, pa šesto mjesto. Pa naravno, sigurno da je nekakav pad, ali imaju, to je normalno. Imaju jel kontrolirani pad? Imaju i Francuzi, pa to je sad već dobro pitanje. Imaju Francuzi isto pad, isto su bili prvaci doma, pa su sad bili trepa, sad nisu u finalu. Norvežani su doma kod nas bili sedmi, pa nije bilo dovođenje upit smjene trenera, niti da li je to uspjeh i neuspjeh. Ne, analizirali su, vidjeli su gdje se mogu poboljšati, evo ih sad u finalu. Dugoročnost trenerske struke je prvi preduvjet da bi se radio dobar rezultat i da bi ponovno krenuo rast, ali isto tako i sustav kojeg mi nemamo u svim mlađim dobrim kategorijama isto jedan preduvjet za nekakav kontinuirani rast. Imamo reprezentacija i ne samo u rukometu zemalja koje strašno puno ulažu u sport. Imaju tehnologiju koja je za 22. stoljeće, a mi smo negdje tamo na kraju 20. stoljeća po tehnologiji, ali ne mogu proizvesti i isproducirati toliki broj kvalitetnih igrača i sportaša. Mi s druge strane, stvarno, je li još uvijek, jesmo li, Hrvoje, počeli bar pokušat pratiti nekakvu svjetsku razinu, s obzirom da ako se sad još u 2019. godini govori o improvizaciji, do kad ćemo to još moći improvizirati? Pa evo, ne znam, do kad. Stalno se uzdamo taj naš talent i njega tu ima. Naravno da ga ima, no međutim, nama se, recimo, i turizam dešava nam se. Događa se, da. Nama se događa, stjecajem okolnosti, tako se nama i talenti događaju. Mi tu nismo, ja mislim, dovoljno ciljani i nismo dovoljno precizni i to je možda šteta. Baza nam je sve tanja i tanja i sve više i više ćemo to osjećati evo, na reprezentaciji i na ovim top vrhunskim rezultatima, a da kaskamo, improviziramo, da. Jesmo li bili prestrogi prema Lini Červaru i prema takvim trenerima koji su pomalo osebujni, koji za sebe imaju zaista plejadu velikih utakmica i medalja koje smo osvojili, ali dovoljno nam je kao hrvatskom narodu samo jedan krivi potez da ona krene serija raketnih minobacača negative, pa da kad se isprovocira na ovaj način, radio si sa Lidom Červarom, jesi li očekivao njegovu tu reakciju i zašto je on tako reagirao? Pa dobro, to sad ne bih komentirao, stvarno ne znam iz ove perspektive šta se točno dešavalo. Činjenica je da su u rukometu suci često u prvom planu i da bi tu ta tehnologija
dosta pomogla i evo, bilo je svakakvih prijedloga i da se ograniči napad i da se uvede taj challenge da ako trener smatra da je došlo do greške, to bi možda stavilo nekakav dodatan pritisak i opterećenje na suce i možda bi se tu ovakve situacije onda minimalizirale, smanjile ili možda čak izgubile. Teško je sad iz ove perspektive točno govoriti iz kojeg razloga i šta se tamo sve dešavalo, da je naša javnost kritična je i da se od nas uvijek očekuje zlato, da. Ja mislim da samo treba postaviti stvari objektivno, kao što sam rekao, što je određivanje cilja, da je sedmo mjesto. Ali mogu te pitati kao mladog trenera, oprosti što prekidam, jesmo li na neki način mi koji pratimo to sve skupa, nazovimo i kroničari ili polukroničari, jesmo li malo bili drski prema ljudima koji su nas, hajde reći tako, zadužili sportski. Što bi rekao Ivica Tucak, ne samo rukomet, nego i državu je zadužio Lino Červar. Nismo njegovi odvjetnici, samo pitan, evo, s tvog rakurska mladog trenera. Kad čitaš komentare. Gle, jasna stvar da svaki novinar ima pravo napisati svoje viđenje i mišljenje, međutim, tu treba voditi obzira malo nekakvim stvarima da tu stoje nekakav dugogodišnji rad, a tu stoje medalje i zlatne i afirmacija nekih igrača. No, međutim, ja to ne bi shvaćao toliko osobno, ni te sve napade i tu bi se trebalo možda ograditi, jer kao kažu 100 ljudi, 100 čudi. Tako da mislim da ovaj, uvijek će bit takvih pitanja i uvijek će biti provokativnih situacija i prilika da se tu... Jasno, da se možda kaže jedna kriva rečenica, pa da se onda krene... Ona se interpretira u krivom smjeru i onda to ode u nekakve neželjene ulice iz kojih se onda više teško vraćati. Da, Tina, ti ćeš još malo iskontrolirati pitanje naših gledatelja na Facebook stranici. Červar za nešto više treba na lijevi i vanjski nakon poraza od Švedske. Komentar? Pa evo, rekao sam već komentar o Haliluja Danu. Imamo ga, ne treba, imamo. Da, evo, tu je, brusit ćemo ga i nadam se da će doći do željene razine. Ali možemo se pohvaliti sa stvarno dobrim vratarima koje je Hrvatska... Apsolutno, kamen temeljac ovog uspjeha uz tu 5-1 obranu koja nam je činila razliku i koja nam radi tu razliku sa Duvnjakom napred, pa tu se Mandić pokazao kao odličan, je bio i taj tandemski vratar koji je odradio fenomenalan posao na čelu sa Marijom Kelenterićem, sve pohvale i nismo imali ovakvu konstantu na golu, ne pamtim od kada. Jasno, točno. Nekako nam se čini da ovi Skandinavci igraju najljepši rukomet. Što to oni gaje, kakvu oni tu igru gaje da su oni došli evo do kraja prvenstva? U krajnjoj liniji pogurali su te glavne scene jedne zahuktale Njemce, željne, jeli, ovoga trofeja, velikog trofeja doma i u krajnjoj liniji Francuze koji su više stvarno klasičari uzimanja zlata. Pa njihovi savezi su jako bogati, oni puno ulažu u rad s tim mlađim dobrim kategorijama, ulažu u edukaciju svojih mladih trenera i imaju jako dobro razvijen sustav gdje svi rade jednako od samih početaka, treniraju zapravo taj svoj stil i onda je njihovim izbornicima na kraju konačnici puno lakše i doći do te nekakve igre i napadačke igre, jer tamo ako se povrede i dva desna vanjska, dođe treći, četvrti ili peti, šesti, koji točno znaju u svakom momentu šta ta reprezentacija igra i šta se od njega na toj poziciji u napadu i u obrani traži, dok od nas to nije slučaj. Ne bojiš se za olimpijske igre, za budućnost hrvatskog rukometa? Pa sigurno da se ne bojim, tu su prekaljeni reprezentativci, dečki koji igraju u top klubovima, dolaze mladi, vidjeli ste i sami cijela plejada i sigurno da ćemo mi tu iznjedriti dovoljan broj pravih i kvalitetnih igrača koji će se moći nositi sa svim svjetskim silama. Hrvoje Horvat, trener rukometnog kluba Nexe, naš je gost Hrvoje, hvala ti lijepa na dolasku. I ovo što sam pitao, znam da pratiš sportova, ali nešto nogomet pretjerano ni ne, jel? Pa pratim, mislim, sve sportove. Ovo čitam, da, gledam, navijam. U dnevnom tisku. Da. Dobre, sad ćeš zajedno s nama pogledati malo nogometne informacije. Tako, malo više smo pričali u prošlim emisijama o Dinamu i Rijeci, a sada je vrijeme da pričamo o sjajnom Osijeku koji u više od 30 golova zabio u 6 utakmica. U zadnjoj pripremnoj utakmici pobijedili su Orijent sa 2-1. Idemo čuti trenera Zorana Zekića. S nama je trener nogometnog kluba Osijek Zoran Zekić. Nakon posljednje provjere uoči skorašnjeg nastavka sezone, evo Zorane, što se tiče i ove utakmice i prijašnjih, koliko si zadovoljan? Pa dobro, danas uzeo bih utakmicu u globalu, pošto smo 21 dana pripremljeni, igrači su iscrpljeni apsolutno na svaki način, a prvenstveno na psihološki. Danas je onako bila dosta teška podloga, bitno je da se niko nije povrijedio, neću ovo uzimati kao nekakvu generalku za Hajduk, iako smo danas
vidjeli neke stvari koje ne smijemo raditi, što je možda i dobro. Tako da evo, najbitnije je da sad stignemo doma, da se uporavimo, imamo 7 dana ispred sebe da se pripremimo za Hajduk onako kako doliko je. Ona 11-orica koja je za sada udarna je i više nego dobro i efikasno odradila ovaj priprem. Pa je, bilo je dosta dobrih detalja, naravno opet spominjem i ove neke kritične stvari, ali globalno sam zadovoljan. Fali nam još malo ozbiljnosti, čvrstoće i organizacije u sredini terena i da tu budemo malo kompaktniji, onda će biti sve bolje. Tako da, ali dobro, ove sve pripremljene utakmice iz teškog intenziteta, tako da prvenstvo će biti puno ozbiljnije. Rad se nastavlja ne u Osijeku, nego u mađarskom Felčutu već od utorka. A nažalost, vremenska situacija je takva da mi u Osijeku nemamo gdje trenirati. Hvala našim vlasnicima što su omogućili ipak da odemo u Felčut, jer tamo imamo grijan teren pa ćemo imati dobre uvjete za trening do Hajduka. U subotu se vraćamo nazad i nadam se da će da utakmica, da neće biti pod upitnikom odigravanja zbog vremena. Evo, čuli ste, dragi gledatelji, što je imao za reći trener Osijeka Zoran Zekić, a sada ćete čuti jednog od ponajboljih igrača Osijeka, Alena Grgića. Evo kako on vidi ekipu za nastavak prvenstva. Alen Grgić zaista igra dobro kao i cijela momčad Osijeka na ovim pripremama u Rovinju protiv dvije slovenske momčadi, čak 11 postignutih pogodaka bez jednog primljenog. Pa je, čestitovi dečkima na stvarno dobrom radu na pripremama, svi se trude, svi se zalažu, daju sve maksimum, tako da rezultati su jako dobri, radimo sve što nam je rečeno, stvarno taktički odrađujemo stvari, normalno pripremamo se, još trebamo puno napredovati, ali sve u svemu je jako dobro. Veseli i tvoja forma, iskazao si se s brojnim asistencijama, evo na ovoj utakmici protiv Domžala, čak 3 uz prekrasan pogodak kojega si postigao. Pa je normalno, ali to je sve zasluga ekipe na dobroj utakmici, dobrom zalaganju, tako da to su samo sitnice koje utakmicu čine zanimljivijom, tako da još jednom htio bih čestitati ekipi na stvarno jako dobrim partijama koje smo pružili. Ostajemo još malo kod nogometa, ali ovaj put pričat ćemo o Hajduku. Idemo čuti kako jedan od najiskusnijih vratara lige, Goran Blažević, vidi mladost Hajduka u nastavku sezone. Vratar Goran Blažević je najiskusniji u momčadi iz Poljuda. Karijeru je započeo u Hajduku i nakon što je promijenio par klubova, vratio se na Poljud prošle jeseni, te bi svojim iskustvom trebao pomoći mladićima koje vodi trener Orešćanin. Jako je dobra atmosfera u ekipi i mislim da definitivno možemo očekivati bolje proljeće nego što je bila jesen. Imamo, mislim, jako dobru konkurenciju na poziciji vratara i zdravu konkurenciju i mislim da Hajduk ne bi smio imati problema s vratarima na proljeće. A ti si jedan od onih koji treba donijeti to iskustvo? Pa ja se trudim eto, i na terenu i van terena koliko god mogu da prenesen iskustvo mlađima, bilo svojim radom, svojim ponašanjem, zalaganjem na treninzima. Gledajte, ukoliko ja mogu na bilo kakav način doprinijeti da se na taj način ekipa cijela digne, ja sam zbog toga zadovoljan i onda ima smisla da sam tu gdje jesen. U svakom slučaju jesen je onako, možemo reći, za zaborav. Nije to bila jesen kakvu su u Hajduku svi očekivali kad je Hajduk u pitanju. Kako će to izgledati na proljeće? Pa dobro, nažalost jesen nije bila na zaborav, za zaborav treba biti iskren reći da je jesen jedna od najlošijih od kad je Hajduka, od kad ja znam za sebe i jednostavno mi svi koji smo tu bili i koji smo sad imamo odgovornost, imamo zadatak da zaista u proljeće svim silama pokušamo nadoknaditi koliko toliko vratiti nekakvu, ajmo reći, pozitivnu sliku ove sezone. Malo ste se digli pred kraj jesenskog dijela, malo se približili ovim klubovima koji konkuriraju za Europu, jel se možete uključiti u tu borbu? Pa dobro, činjenica je da jesmo se digli malo i par pobjeda smo zanizali. Pa možemo, koliko vidi, nije neka velika ni razlika, malo dobro, Dinamo je gore pobjegao daleko, ali Gorici smo na 3 boda, Lokomotiva isto relativno blizu, tako da ukoliko se dobro starta, mislim da možemo se približiti vrhu, sigurno. Kakav Hajduk ćemo gledati na proljeće? Pa teško je sad reći, ali ja vjerujem jedan dosta mlad, poletan Hajduk sa
puno više energije nego što je to bilo na jesen i ja se duboko iskreno nadam rezultatski bolji nego što je bilo dosad. Dobro došli nazad, poštovani gledatelji, Sport nedjeljom i već nakon ovih rukometno-nogometnih tema idemo mi na košarkaške priče. S nama je onako tiho, ali uvijek uđe u legendu kad treba, bilo da osvoji naslov europskog prvaka ili uzme naslov prvaka bivše države. U svakom slučaju, trener Ivica Burić s nama je u studiju. Ivica, lijep pozdrav i hvala na dolasku. Hvala vam na pozivu. Što radi Ivica Burić? Gdje je trenutno? Trenutno u košarkaški klub Bosko. Jednostavno ljudi su prepoznali, pozvali me, ja sam bio u polusezoni u košarkaškom klubu Zrinjevac. Imali smo gospodin Vanjak Jakimenko isti jedan put da oživimo taj klub koji je 90. godine ipak bio na jednom dobrom putu, pravom putu. Međutim, evo došao je poziv od Don Boska i koji se nije mogao i ni smio odbiti. Što može nuditi Don Bosco? Šta može taj klub? Što taj klub priča evo, našoj javnosti, hrvatskoj javnosti, taj mladi klub, taj novi klub? Koja je želja? To je klub Salezijanaca, s Knežije. Crkveni klub. Pa eto, naginjemo da svu mladu djecu stavimo po sport. Da to bude jedan put mladih, ovako, djece, da li košarka, da li nogomet, da li rukomet, da li odbojka, da li plivanje. Mi smo se opredijelili prema košarci. To je naš put, ozdravljenje sporta, mladih igrača, educiranje i naravno kad vidite ovako mlade dečke da iz godine u godinu kako budu rasli da odredu svoj put u koji će sport ići. Ivice, pratiš hrvatsku košarku? Naravno. To nam je najvažnije. Ajde, prije što ne prokomentiramo malo ove košarkaške aktualnosti, otići ćemo do Doma sportova i vidjeti kako je... CDVita odigrala najbolju utakmicu sezone. Pomela je Crvenu zvezdu na domaćem terenu u 17. kolu ABA lige sa rezultatom 84-68. Prvi je to poraz za srpsku momčad, a CDVita je došla na drugo mjesto na tablici. I ko je radio prilog i pratio? Prilog je radio Ante Breko i Vlado Ante Breko. Turković. Ante Breko je gledao, ali je Daniel Ivan Turković je napravio tu priču. Pa pogledajmo. Košarkaši CDVite u susretu 17. kola regionalne ABA lige spladali su vodeću Crvenu zvezdu 84-68 i tako im nanijeli prvi poraz u ovom natjecanju. Nakon izjednačene prve četvrtine u kojoj je Pulen lijepom serijom držao rezultat u plusu, u drugoj CDVita dodala gasa i iskoristila izlazak moćnog tamnoputnog Oja kod Crvene zvezde, pa je do poluvremena izgradila prednost od 16 razlike. U nastavku prednost je rasla čak u jednom trenutku do plus 29 koševa, no Zvezda je uspjela ublažiti poraz do kraja, no ne i približiti se popularnim vitaminima. Važna pobjeda i dalje smo na drugom mjestu. Danas je stvarno presudila naša energija u prvom poluvremenu. Ušli smo jako samopouzdano nakon zadnje utakmice protiv Budućnost. Pokazali smo da možemo igrati protiv jakih protivnika. I ništa, imamo do kraja 4-5 kola i nadam se da ćemo zadržati drugo mjesto za startnu poziciju u play-off. Jacko Pullen ubacio je 15 koševa, Justin Kops dodao je 14, dok je Filip Krušlin stao na 13 koševa za CDVitu. Mislim da smo danas izašli onako posebno motivirani, možda iz činjenice, jer su oni ekipa koja još do sad nema poraza. Eto, mi smo prvi koji smo nanijeli taj poraz u ovoj sezoni u ABA ligi. Mislim da je jedna jako dobra utakmica od strane svih nas, pogotovo u defanzivnom dijelu gdje znamo da su ekipa koja jako dobro igra u napadačkom dijelu igre. Tako da eto, zadovoljan sam i mislim da nam je velika stvar danas bila i publika koja je došla u velikom broju i evo, pozivam ih i na sljedećim utakmicama danas prati. S omjerom pobjeda i poraza 12-5 CDVita je ostala druga na ljestvici iza Zvezde koja je vodeća sa 16 pobjeda i jednim zagrebačkim porazom. Ovo je njima prvi poraz u sezoni i pokaziva o kakvoj se ekipi radi. Danas su došli bez prvog centra Zirvesa, ali mislim da su i dalje jaka dobra ekipa i mislim da je prosudila ta naša danas energija i obrani. I evo, na kraju je završilo kako je završilo, hvala Bogu. Pa je stvarno, mislim, cijela utakmica, nema veze ovo malo na kraju, ne bih rekao opuštanje, nego jednostavno oni imaju kvalitetu, kaznili su sa šutevima za 3 poena i
ništa. Bila nam je bitna pobjeda, spola koša, spola koša. Slatka je, ali slatka je. Slatka, definitivno. Evo ga, čuli ste, poštovani gledatelji, komentar naše kolege i kako je to skupa izgledalo iz kuta CDVite. Ivice, CDVita odradila strašnu jednu utakmicu. Zaista, kad je čovjek, dobro, Pulen je ušao napraviti taj jedan preokret, ali dobro su igrali. Što se dogodilo sa Zvezdom, onom strašnom Zvezdom koja je, kad je došla tu na naplatnu kućicu, već smo svi gubili bodove u Hrvatskoj? Pa vidite, Zvijezda je imala jedan niz pobjeda, jel? Igra Eurocup, dok Budućnost igra Euroligu, jel? Uh-huh. Njoj u toj situaciji takmičarsko je puno teže, jel? Uh-huh. Naravno da i CDVita traži svoje mjesto pod suncem, promijenjena je trenera, promijenjena je roster igrača, ali igra tri lige, jel? Igra tri lige i što je malo otežavajuće, jel? U tom cijelom sistemu takmičenja. Sjećam se prije 2 godine kad smo mi igrali u Ciboni, tri lige, to je bilo iscrpljujuće. Dobro da je CDVita dobila, sada ona hvata poziciju broj 2 i to će biti dosta interesantno do kraja, ne znam koliko kola već do kraja ima, jer 6 kola, jel? 5 do 6 kola, kako će se razvijati situacija. Tri su momčadi, jel? Crvena Zvijezda kao pozicija broj 1, CDVita kao pozicija broj 2 i naravno Jasmin Repeša sa Budućnosti pozicija broj 3. Ulog je velik. Ulog je Euroliga do godine, jel? Ove godine igra Budućnost. Priželjkujemo mi, košarkaški djelatnici, da CDVita ipak učine korak, jer to je jedan iskorak, i da nam vrati Euroligu u Zagreb. Da li će ona to moći, vidjet ćemo. Da li će imati snage, potencijala ima, osvježili su se, da li će imati snage, to ćemo vidjeti. A ovo sa Zvijezdom, dobro je da je CDVita dobila i da je pokazala zube. Pa bila je blizu i u Podgorici da dobila takmicu. Ivice, kad govorimo o našim regionalnim ABA ligašima u ovoj sezoni, što u stvari vidimo i kakvu košarku gledamo u regionalnoj ligi? Što se tiče hrvatskih klubova, zasigurno vidite sami da su i Zadar i Cibona, vjerujem da su se spasili, ali nije im je lako. I s obzirom na financije i s obzirom na sve stvari koje su imali u proteklim godinama. Tu je CDVita u prednosti, ima jednu stabilnu financijsku situaciju, može odrediti tijek novaca ili pare na početku sezone koji će dati ili uložiti u kadar. Jel? I mislim da je tu CDVita ispred Cibone i Zadra. E sad, što priželjkujemo mi navijači, treneri, ljubitelji košarke, da Zadar i Cibona ne ispadnu. To je sigurno. Jasne. I vjerujem ova današnja utakmica s Krkom da će odrediti cijeli tijek, da je Cibona u prednosti i Zadar što se tiče i bodova. A evo, a CDVita želimo sve najbolje. Je li CDVita, da, dugo godina trener, čovjek koji iza sebe ima titule, što smo kazali, ozbiljne titule kao igrač. Daj, Ivice, reci mi, Je li CDVita na neki način malo dala koliko je uložila? To uvijek se to pitanje postavlja zato što kad imamo takav nesrazmjer, imamo cijeli niz godina, što je dobro da imamo konstantu CDVite, financijski stabilan klub, a s druge strane imamo ova dva naša kukavca, možemo tako kazati, velikana koja imaju ove rahitične noge u zadnjih 7-8, možda i više godina, CDVita, Cibona i Zadar. Je li CDVita na neki način s tim novcem mogla napraviti više? Ima li lutanja? Pa vidite, svugdje ima lutanja, danas je... Smiju li biti u CDViti nezadovoljni do sadašnjom erom, recimo? Pa vidite da se desila ove godine i smjena. Da. To je jedna od rijetkih smjena u košarci, od rijetkih, jel? Ajde, ne govorim odlazak Bože Miličevića, jel? Jasno. Iz Cibone. Bilo je tu odlazaka direktora, generalnih menadžera, ali tako je vjerojatno gazda vidio jednu situaciju, procijenio je da treba drugačije. Iz jedne, rekli bi, strane ekipe, jel? Iz ekipe stranaca i trenera koji je bio na čelu, došla je jedna hrvatska ekipa. Jel? Po meni, ja to pozdravljam. I Rimca kao trenera i jednu hrvatsku opciju, jer smatram i da u Hrvatskoj ima potencijala, kako i u
u igračima, tako i u trenerskom kadru. Da li smo zakinuti rezultatima? Pa mislim da da. Mislim da smo mi ljubitelji košarke zajedno s ljudima koji gledaju na televiziji. Jel? Ne treba biti Zagreba. Bi voljeli vidjeti jedan Fenerbahče sa Obradovićem tu, jedan Real kao što ima Podgorica sada. Jesu li to možda ipak prošla vremena za nas? Kad je CD9 u pitanju, mislim da gospodin Tedeski još ima snage da ovo sve izdrži. Kratki predah uz reklame. Ivica Burić, trener Boska, košarkaškog kluba, ali i naš trener sigurno ima puno toga za kazati u nastavku. Vraćamo se brzo. Osvježi se. Budi spreman. Saguaro voda. Samo u Lidlu. Lidl. Ponosni sponzor Hrvatskog rukometnog saveza. Fer, ja za igru imam dara. Škola stara, napravi hrpu para. Goks. Najbolji brate za automate, znate. Goks. Kad jednom ljudi dođu, tu se vrate. Goks. Igre na sreću, uzmi para, vreću. Goks. Najbolji, drugdje ići neću. Goks. Broj 1 u Zagrebu gradu. Goks. Po kvaliteti i radu. Goks. Goks. Aspira, priča vašeg uspjeha. Posjetite KTC, najpovoljnije supermarkete, najopskrbljenije poljoljekarne, suvremene benzinske postaje i najbolju ponudu u našim restoranima. Nudimo vam odličnu kvalitetu i najpovoljnije cijene. Provjerite sami. Vaš KTC. Uspostavite sustav zaštite na radu, napravite plan zaštite od požara, čuvajte okoliš i povećajte energetsku učinkovitost kako bi uštedjeli novac, ali i energiju. Projektiranje i nadzor vašeg doma ili ureda i snova prepustite našem stručnom timu. U našim rukama vaša investicija je sigurna jer mi smo Alfa Sigurnost. Dođite u Optiku Kraljević, Gajeva 19, Importane centar, Varšavska 1 i Trg Stjepana Konzula 4. Optika Kraljević, kraljevski čuvar vašeg vida. Kiše, ona je svjetlo što me vodi kroz noć. Olujnim valovima ona me diše. Ona je ljubav koja ne može proć. Ja bi ugledao sunce kad bi ugledao nju. Ja bi imao ljepotu da je pored mene tu. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj. Mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. HEP. Više od struje. Povratak u studio. Ivica Burić, košarkaški trener, s nama je u studiju. Tema, naravno, aktualna stanja u hrvatskoj košarci. Malo se gubi Cibona i Zadar u ovoj sezoni. Kad govorimo gubi, nema i gore visoko. CD-Vita pobjedom nad Zvezdom vratila malo rumenilo na lice. Zadar je specifična sredina. Zadar je čudo od grada kada je košarka u pitanju. Protiv Partizana 6.500 ljudi, 7, to je takva euforija bila, dijelila jedna lopta i tako dalje. Ali isto, bez obzira što je grad košarke, što strukture grada pokušavaju sa dovođenjem Luke Žorića i tako igrača, ne, malo možda, jesu li to u stvari još uvijek u Zadru one stare bolesti da oni vole kozmetički zahvat napraviti, u stvari nema se snage i financija za dubinski? Pa vidite, i kad govorimo malo prije o CD-Viti i o treneru Španjolcu, jel? Mm-hmm.
koji svi ćemo se složiti da je dobar trener, tako je i Ali Špipan isto dobar trener, jel? Ali opet, kad bi pitali većinu Hrvata, jel, u Hrvatskoj, ljubitelja košarke u Zadru, u Dalmaciji, onda mi je odabrali nekog svog čovjeka, jel? Mm-hmm. Tako i Zadar po meni u početku lutao i ovo je slijed normalnih okolnosti. Nazor je kasno došao, Luka Žorić je kasno došao, bili su pregovori za Luku Žorića u početku, pa su propali i mislim da je to jedan da je stil i način tog poslovanja koji je u Zadru bio zakazao. Mm-hmm. Sad spominjem ja da su to direktori, menadžeri. Takvi je bio, takve su bile okolnosti, recimo. Žorić je bio slobodan, izgubio dva mjeseca. Da, dva mjeseca. A po meni, da su imali Žorića od početka, imali bi sigurno 2-3 pobjede više. I Antu bili... Nazora. Dobro, i naravno, i Antu Nazora koji je prepoznatljiv u toj regionalnoj košarci. Cibona, bio si član Cibone u stručnom dijelu prije koju godinu. Nekako, možda ispravi me, ali ja već jednu 3-4 godine ja ne vidim nikakve ekstra pomake u Ciboni. Cibona pa stalno ono, plivamo prsno. Pa i oni su lutali sa Subotićem. Šta kazat? Veliko ime, ali se nije snašao. Da. Opet je došao iza njega Nazor. Da li samo snašao ili nije, to je sad pitanje. Mm. I sad je opet treći trener u kontinuitetu u godinu i nešto dana, Velić. Velić, da. Naravno, skromni budžet, da niko ne kaže da Cibona, trener Velić i ekipa Cibone mora biti na nekom vrhu, ali svi priželjkujemo da se makne od dna i da dođe neke sigurne vode i da ponovo u Zagrebu imamo najmanje dva ova abaligaša. Je, ali je li uopće u ovim uvjetima hrvatskima izvedivo, reći ćemo ovako, Zadar je, iako financijski nije jako Zagreb, ali je ono baš grad u kojemu svi govore košarkaškim jezikom, pa se nekako uvijek nadamo da bi tamo možda se moglo nekako i strateški... Nešto zavrtiti. Da, nešto zavrtiti, da. A evo, sjetite se 2000. godine kad sam ja bio trener Zadra, zavrtili smo dobru stvar s Rađom i Komazecom. Digao se narod, digla se publika i u pravu ste, taj fitilj treba samo lagano zapaliti. Mislim da mogu da gradske vlasti, strukture, da kad bi se još malo više homogenizirale i složile, da bi mogle napraviti jednu opasnu ekipu. Pa, ajmo recimo kao što je kod Parasovića njegov klub. Bravo, agresija, publika, tako navijači. I kad govorimo sada o tom našem hrvatskom odnosu, recimo to tako u kojemu je, kad već moram birat šta bi izgubio, onda bolje da mi susjed izgubi oba oka, onda bar ću ja imati jedno. Ali ova regionalna liga dobro posluži recimo Zvezdi, pa kad gledaš ovdje FMP pa njihova ekipica koja je uredno osma na ljestvici, jesmo li mi malo u ovoj regionalnoj ligi opet se pokazali ko male guskice u maglici, onako mi smo u ovoj ligi nekako, iako imamo svog čovjeka. I tu se promijenila struktura vlasništva. Vi znate do prije 4-5 godina da je bila jedna ekipa sasvim druga. Je, sve okej, okay, ali... I pokojni Danko Radić i... Sagadi. Ali govorimo o Dinamu i Lokomotivi u hrvatskim okvirom. Tako. Nogometu problem je kakva je suradnja, a ovdje recimo imaš Zvezdu i FMP bez problema. Pa evo, izgubili smo Zagreba. Evo recimo, izgubili smo Zagreba gdje sam ja bio trener. Izgubili smo jedan klub koji je mogao biti treći klub u Zagrebu. Da. Koji je mogao biti jedna okosnica za razvijanje dobrih, mladih igrača koji možda nisu za Cibonu, možda nisu u tom trenutku eventualno za CDV-u, za Euroligu, ali su tu za ABA ligu, mm-hmm. ovo što radi FMP ili Mega. Mega vam je jedan projekt. Ma zese, ali opet... Gdje sad cijela skoro Evropa crpi njihovi igrači. Nevjerojatno, da. Nevjerojatno, a mi sad bi trebali, evo sad CDV-a s tim trećim klubom, jel, pokušat će nešto učiniti, iako ja mislim da će to teško ići, prije bi išlo ovo što vi kažete s jednim klubom, da li je to Zagreb, da li je to Gorica, da li je to Zabok. Ja bih recimo da se mene pita da bude lijepo Cibona, CDV-a u Euroligi, CDV-a u nekakvoj recimo ovako razvojnoj ligi, da se tako zove, da Vuk City ovca cijela, ali što smo rekli, mislim da su to preveliki jazavi u svemu tome. Da nam vrijeme ne isuri, pričamo o rukometu, pričamo o vaterpolu, pričamo o košarci, o nogometu. E onda kad dođemo na košarku, onda mucamo, bar ja malo štucam. Stanemo zato što mi se čini nekako i dnevni sportski tisak ovoliko tinte nije potrošeno o košarci kao o rukometu. Ok, s pravom, apsolutno s pravom. O košarci nije godinama napisano. Nekad perjanica, je li polako gubimo košarku? Zadnja medalja 95. Jel? Kad smo bili u Grčkoj, Repeša
Aco i ja. Od tada se borimo sa svim i svačim. Jel? Dođemo do Rima, ne vidimo papu. Dođemo blizu, ali je to tako daleko. Mm-hmm. I predugo je vremena. Sad je nova garnitura, novi mladi ljudi, rekao bih jedna generacija, ta 92 zlatna generacija. Na njima je sada da slože dobru priču i da ujedinu i sjever i jug. Kad kažem da ujedinu sjever i jug, to se mora planski raditi. Moramo živiti taj Split, moramo ga živiti. Dole su ti mladi igrači, moramo taj Šibenik, ima, to je bazen mladih igrača. Imamo taj Zadar, rekli smo kakvi je, takvi je. Izgubili smo Rijeku, da, nažalost. A da ne govorim u Slavoniji da nema ničega. Nema Broda. Brod je dugo bio. E sad, naravno da je na ljudima u savezu da poslužu kockice i bez obzira na sadašnji rezultat, nema predaje. Teško je, kad kažemo sad olimpijske igre, da li je ovo prvenstvo ili ovo, teško je. Bilo bi idealno da sad u ovim kvalifikacijama što dolaze brzo, da se malo sredimo i da iznenadimo, tako reći, sami sebe. Jel? I ako i ne uspijemo, nije nekakvi grijeh, dignit ćemo glave i pokušat ćemo ići napred. Da. Ali bar da dobijemo nekakav zamašnjak za ono što nas čeka ako smo već propustili ovaj vlak. Tako je. Ivica Burić, trofejni trener, čovjek koji ima apsolutno puno toga zakazati i zaista i ovim putem možemo reći, Ivice, dosta puta ćemo se čuti u budućnosti iz razloga toga što vidimo da u košarci s tobom možemo o svemu i na široko i nadamo se zaista da Sport nedjeljom neće biti jedina ili jedna od rijetkih onih uporišnih točaka hrvatske košare u kojima ćete moći čuti ovakva pametna razmišljanja jednog Ivice Burića ili Stojka Vranovića ili Kukoća, ili Arijana Komazeca, ili bilo koga iz sporta koji nas je nekada, ali stvarno palio. Tako je. Hvala lijepo na dolasku, Ivice. Hvala vama i djeci. Jedan veliki pljesak. Ivica Burić i puno sreće. Košarkašku klubu Don Bosco, a mi naravno brinemo i o vaterpolu, jel tako, Tina? Tako je, vrijeme je da nastavimo u našoj emisiji s ovim vodenim sportovima. Susret na Savi u derbiju 11. kola regionalne lige završio je bez pobjednika. Jug i Mladost odigrali su 9-9, čime Mladost nije uspjela nastaviti svoj niz pobjeda, ali i dalje je neporažena. A na Savi nas čeka Ante Breko. Ponekad izaći iz studija sporta nedjeljom teška srca, nekad je zaista i lijepo. Kao evo prigodom kada govorimo o vaterpolu i zaista vaterpolskom El Clasicu dvobojima između Mladosti i Juga, Juga Mladosti. Ovoga puta Žabci domaćini i ovo je peti susret u ovoj sezoni. Još ne znamo krajnje pobjednika, ali je vrlo važna utakmica. Ono što je treba naglasiti, Mladost igra sjajno u regionalnoj ligi. Drži prvo mjesto i želi zadržati tu poziciju. Jug želi napasti tu prvu poziciju jer Final Four igrati doma nije mala stvar. S druge strane, Dubrovčani ovu sezonu igraju sjajno u Ligi prvaka. Došli su na ovu utakmicu nakon uspjeha protiv Olimpijakosa. Mladost nije bila uspješna u Ligi prvaka. Dakle, sa pomiješanim osjećajima, ali sa jednom željom osvojiti bodove na Mladosti i jedna i druga ekipa. Konačno imamo pravi vaterpolski derbi Juga i Mladosti. A kako će završiti, samo malo još neka bude neizvjesnosti. Čuće li naše aktere i naravno rezultat. Mislim da smo trebali hladnije i kvalitetnije riješiti ovu završnicu s igrače više. Bilo je puno igrača u boljoj poziciji za primiti tu loptu. Imali smo meč loptu, nažalost nismo iskoristili. Mislim da je utakmica bila izuzetno lijepa za gledanje. Kvalitetno, borbeno, čvrsto s obje strane. I mislim da je na kraju nerešen rezultat najpravedniji ishod večerašnje utakmice. A ono što je najvažnije za Zagrepčane, kontra Dubrovčana, nisu povezali ovu četvrtu pobjedu. To je bilo vrlo važno i da se ostane bodnova razlika u regionalnoj ligi. Tako, slažem se u potpunosti s vama. Nije to više ni neka novost da mi igramo kvalitetno protiv Juga. Mislim da smo im našli na neki način i mjeru. Vijeko, čestitke na bodu, ako uopće mogu to tako reći, sigurno niste zadovoljni. Pa hvala, pa i nisam nezadovoljan. Kakav je rezultat, tako se ja osjećam. Nisam ni nešto sretan, nisam ni tužan. Danas smo bili evidentno fizički istrošeni od ovog napornog ritma. I nismo imali dobar ritam. Mislim da i Mladost bila dosta umorna i tako mi izgledala utakmica. U drugom dijelu je Mladost bila bolja, po meni čak i bliža pobjedi, ali eto, nerješeno. Zadovoljan, nezadovoljan. A Bajić mi je rekao ovako, kaže, čini mi se da smo počeli nalaziti mjeru Jugu. Možda.
Hvala ti lijepo na razgovor. Hvala i tebi. Kao što smo obećali i rekli, sjajan derbi, a naravno ne bi bio taj derbi da nema na našeg izbornika. Ivice, kako si nam? Dobro, hvala Bogu, odlično, odlično. Jesi guštao? Dobro, lipa je utakmica bila, zanimljiva na početku, nije, kako bi rekao, nije mirisalo na to, činilo mi se da će jug od početka, činilo mi se da ima i kontrolu igre, da mi je mladost mi je djelovala na početku onako dosta uspavano, ispuhano, mrtvo, međutim, evo, desio se jedan preokret, dva, tri predivna gola za redom ovog malog Rusa, Miloša Čuka, su prekrenuli utakmicu, Marcelić sa dvije, tri obrane i zaista jedna izuzetno zanimljiva utakmica na kraju. Sada ostao je isti bodovni razmak, ali šta nam je u waterpolu? Kad ćemo se opet malo družiti s reprezentacijom? Pa evo, sutra se okupljamo. Ovaj dio igrača iz Juga i Mladosti će ostati večeras odmah. Ovo malo vremena za pripremiti utakmicu sa Rumunjskom, mislim da smo apsolutni favoriti, da nema nikakvog straha, da ćemo tu utakmicu pobijediti, odraditi kako treba. I onda u trećem mjesecu Srbija, revanš, uzvrat, 7-7 u Nišu, tu će biti kompletna reprezentacija, to će treba odigrati dobro. Ali neće ni to biti bitno, s obzirom da smo mi domaćini Europa kupa od 5. do 7. četvrtog ovdje u Zagrebu. Evo, ovim putem pozivam sve ljubitelje waterpola da nam pomognu. Lani smo osvojili to prvo natjecanje Europa kupa, najjačih 8 reprezentacija. Želja nam je to i ove godine učiniti isto i polako se priprema za ljeto, za svjetsko prvenstvo. Znači, nema druge nego ćemo se družiti, tako? Ima vremena. Prijatelju, hvala puno. Hvala tebi. Emisija Sport nedjeljom kao brzi vlak. Idemo sa teme na temu, a sljedeći gost, odnosno gošća koju je ugostila Tina, je zaista po svemu posebna. Dovoljno je reći Roland Garros je osvojila. Iva Majoli, naša proslavljena tenisačica, sada izbornica Fed Cup reprezentacije, uskoro okuplja naš najbolji teniski tim. Želja je naravno napraviti korak više, a što da ja pričam kad imamo našu Tinu Živković. Jedna od naših najpoznatijih tenisačica, osvajačica brojnih turnira, Iva Majoli, sa mnom je u društvu. Cure će igrati od 6. do 9. veljače u Engleskoj. Jesu li cure u formi i jesu li spremne? Poštovanje, pa jesu. Evo, ja se stvarno nadam da jesu. Od 6. do 9. je Fed Cup u Engleskoj. Nikako evo da dođemo u tu prvu svjetsku skupinu. Ja se nadam da ćemo s ovom ekipom ove godine uspjeti napraviti taj pomak, jer mislim da su nam dečki dali vjetar u leđa i da su cure stvarno nabrijane da i mi napokon dođemo u svjetsku skupinu i da evo igramo pred svojom publikom doma. Što se tiče sastava, ove godine će igrati Dona Vekić, Ana Konjuh, Jana Fet, Darija Jurak i Tena Lukas. Nažalost, sa nama neće biti Petre Martić, koja je jednostavno sa svojim brojnim ozljedama ovu sezonu počela relativno dobro, ali nije u stanju odigrati puno turnira, puno mečeva. Rekla je da pripreme nisu protekle onako kako je priželjkivala. Bilo bi nam jako, jako drago da je Petra sa nama, s obzirom na njezine rezultate i ulazak u prvih 30. Ali mislim i dalje da smo jaki i da stvarno evo ove godine imamo velike šanse, ali to je sport i svašta uvijek moguće, ali cure su spremne da naprave taj korak naprijed. Jedna dosta iskusna reprezentacija, prije je znalo biti i mlađih cura. Uvijek je borba sa curama jer imaju svoje turnire i uvijek su odnosi prema reprezentaciji malo teži. Pa teško je dosta kad godinama igraš u ovoj skupini iz koje je stvarno jako teško izaći jer su uvijek jedne ili dvije momčadi koje su jake kao Rumunjska, Srbija, Engleska i nekako kad si godinama na tom istom nivou onda i cure možda malo izgube taj drive. Ali mislim da sad evo stvarno imaju volju i želju. I Dona i Ana i sve cure su reprezentacije od malena i ja se uvijek trudim mladim curama dati šanse. Evo, one su i dalje mlade, ali sad već mlade i jako iskusne. Puno imaju nastupa za reprezentaciju. I evo, u grupi smo s Gruzijom, Turskom i Srbijom. Tako da evo, nadam se da ćemo stvarno izaći iz te skupine prvi i razigravati za stepenicu više. Anu Konjuh su zadesile mnogobrojne ozljede. Šta Ana kaže, je li ona sad spremna?
Pa spremna je, trudi se biti spremna i Ana je stvarno uvijek tu na raspolaganju reprezentacije, čak i kad nije u mogućnosti igrati, uvijek se javi ako treba kao podrška da bude na klupi, da navija za core. Imala je ogroman pek sa povredama, sa operacijama, sa laktom koji evo i dan danas još uvijek muči, ali puno je bolje nego što je bilo u ovih zadnjih 6 mjeseci. Kreće sa nastupom ovaj tjedan u Sankt Petersburgu. Ja se stvarno samo nadam da će što se tiče zdravlja biti dobro, jer ako je Ana zdrava, nema tu brige za nikakve dobre rezultate. Vjerujem, ono, brzom povratku u vrh. Srbija, Turska i Gruzija, protiv koje reprezentacije će nam biti najteže i najviše problema koje ćemo imati? Pa ovako, svaka je uvijek zemlja teška i svako se još dodatno motivira kad igra za svoju reprezentaciju, sa svoju državu, ali mislim od te tri zemlje da je definitivno Srbija uvijek najteži protivnik. Tu je mala Olga Danilović koja je mlada srpska tenisačica sa dobrim rezultatima u prošloj godini, ulazgom u 100. I Krunić koja je već iskusna cura i koja ono uvijek zada probleme našim curama. Tako da trebamo se dobro pripremiti za svaki meč, ući 100% i ako tako bude, mislim da neće biti problema. U drugoj skupini su Velika Britanija, Mađarska, Grčka, a u drugoj skupini koja će nam biti teže, pretpostavljam najviše protiv Velike Britanije. A da, pogotovo što igraju na svom terenu i oni uvijek dolaze s velikim brojem navijača i sa velikim timom. Bili smo već jako blizu pobjede i nad Engleskinjama, uvijek nam je doslovce falio taj jedan poen, ali idemo korak po korak, idemo prvo proći grupu, idemo proći svaku zemlju da budemo prve u toj grupi i onda ćemo razmišljati o protivniku koji će doći za razigravanje. Već duže vrijeme se borimo da napravimo taj iskorak, da pređemo u tu višu skupinu. Što nam to malo fali? Nekako nam uvijek fali da smo u potpunosti cijela ekipa. Evo i ove godine, nažalost, nema Petra, ali ja vjerujem u cure u kakvom god timu idemo. I prošle godine je išla jedna skroz mlada generacija i svi su govorili nema šanse da uopće opstanemo u ovoj skupini. Ali mi smo se skoro izborili da razigravamo za skupinu više. Tako da ja vjerujem u cure 100% i super smo ekipa, dobro se slažemo, dobro odrađujemo. I evo, nadam se da će ova godina biti naša godina i da će cure Dona igra dobro, ima dobre rezultate. U krajem prošle ima najbolji ranking karijere, ušla je u prvih 30, iskusna je. Mislim da može biti lider reprezentacije, Darija Jurak uvijek tu pomogne sa parovima. I naravno od ove tri cure dogovarat ćemo koja će se najbolje osjećati da igra drugu poziciju. Da li će to biti Ana, da li će biti Jana ili Tena. To uvijek nekako dogovaramo na licu mjesta, ovisno stvarno kako se cure osjećaju i kako koja igra. Uvijek su tu jedno 5-6 istih imena koje se spominju. Znači li to da fali ženskog tenisa i žena u tenisu hrvatskom? Možda je malo zatišje ove cure od 16 do 18 godina, ali vjerujem da ove još najmlađe dolaze, tako da ćemo kroz par godina opet imati jednu novu generaciju, ali mislim da ova još generacija ima puno toga za reći. Sigurno ono, nakon pobjede Davis Cupa i svega da je tenis opet postao in i jedan veliki boom i nadam se, evo malo je sad situacija lošija oko teniskog nacionalnog centra i tu su uvjeti, treba se nekako napraviti ili novi centar ili nešto riješiti sa sadašnjim jer uvjeti za treniranje su dosta loši. Non stop cure koje dolaze zovu, di ćemo, kako ćemo, nema se gdje trenirati, tako da mislim da tenis zaslužuje jedan, ništa megalomansko, ali jedan lijepi mali nacionalni centar gdje stvarno i mladi igrači mogu doći, gdje jedna baza i sa trenerima i sa kondicionim. Znači napraviti kako svjetske vele sile imaju, samo u jednom manjem obliku. I evo, mislim da smo dokazali da možemo i da zaslužujemo i da stvarno tenis zaslužuje imati jedan dobar centar jer nemamo ga. Sada je sjela evo, jedna žena na čelo Teniskog saveza, Nikolina Babić. Vjerojatno će i to biti jedan poticaj da se još žena uključi u tenis. Pa ja uvijek kažem, žena uvijek ima nekako i dva rješenja i uvijek smo mi tu koje mogu iz ničeg napraviti nešto. Svima, oprostite muškarci,
Da, Nikolina je ona izvrsna osoba i mislim da je unijela tu vedrinu u savez i komunikaciju i imamo odličan odnos svi zajedno. Hoće i saslušati što svako od nas ima za reći i šta se može poboljšati, šta je dobro. I mislim da će suradnja u sljedećim godinama biti na nivou i da ćemo dosta tog postići. Iva, hvala vam puno. Želimo da ponovite uspjeh naših tenisača. Evo, dragi gledatelji, čuli ste Ivu Majoli, a mi nastavljamo dalje. Često u emisiji Sport nedjeljom govorimo o plivanju, tamo negdje krajem godine, početkom ove. Tomislav Karlo, glavni tajnik Plivačkog saveza, bio je nama u studiju, ali u rubrici 5 minuta s predsjednikom, jer ti naravno nismo imali predsjednika. Nažalost, Ivan Varvodić prerano nas je napustio u 2018. godini i bijeli dim je pušten prije koji dan, kažemo to tako. Vladislav Veselica postao je čelni čovjek Hrvatskog plivačkog saveza, a kad je tako, a gdje je drugdje nego u Sportu nedjeljom ćete upoznati novog predsjednika saveza. Vladislav, lijep pozdrav i hvala na dolasku. Dobar dan vama i vašim gledateljima i hvala vam na pozivu. Plivanje je apsolutno zastupljeno u emisiji Sport nedjeljom, ali nažalost ne možemo reći da smo neke velike rezultate iščitavali u emisiji Sport nedjeljom, ali prije nego što ćemo o tome, dvije rečenice. Kako to da ste se odlučili ući u plivanje, odnosno je, znam da vam je plivanje strast, da su plivanje prijatelji, ali jedna velika obaveza. Pa je, evo, ja bih citirao jednog francuskog književnika koji je rekao Viktora Egoa, ništa nije tako moćno kao ideja čije vrijeme dozrelo. Znači, meni je u principu proradilo plivačko srce, jer se, iako u mladosti sam se aktivno bavio plivanjem i sad prije nekoliko godina sam se ponovo vratio plivanju i eto, sama ta, znači, jedna pozitivna krug koji zajedno sa mnom pliva, u razgovorima sa bivšim plivačima koji i dalje aktivno treniraju, shvatili smo svi da plivanje ima veliku perspektivu. Jel, u Republici Hrvatskoj ja bih rekao da je plivanje odgovor na ovaj način života. Jel. I na neki način i ova infrastruktura koja je sad u Republici Hrvatskoj puno bolja nego u vremenima kad sam ja aktivno plivao, ovoga, od nas očekuje, znači, veće ciljeve. To je jednostavno tako. I odlučili smo se zadati ciljeve koje ćemo maksimalno nastojati ispuniti. I vlada jedna odlična atmosfera u savezu. Zahvaljujem i klubovima koji su me kandidirali, jer mi smo samo servis klubova. Jel? I vjerujem da postoji ovoga realna osnova da plivanje zaista u sljedećem olimpijskom ciklusu, znači u Tokiju i poslije, obraduje našu širu sportsku javnost i građane Republike Hrvatske. Ono što sam rekao u ovim mojim prvim rečenicama je zaista jedan problem rezultata hrvatskog plivanja. 90. godina uživali smo, jeli, u Karlu, u Kožulju, pa je onda došla generacija Jovanović, pa Draganje i tako dalje. Sad nekog ne propustim, svi znamo sve, ali jedan put nema nas više u A finalima. Kad dođemo eventualno na vrata B finala, ono, sreti smo kada smo dobili 300.000 eura na jackpotu. Gdje smo se izgubili? Ma gledajte, ja ne bih rekao da smo se nigdje izgubili, nego jednostavno plivanjem se bavi cijeli svijet. Dužno poštovanje prema ostalim dragim sportskim prijateljima iz drugih sportova, u plivanju je enormna konkurencija. Znači, plivanje seli iz Amerike, Europe prema znači, bliskom, dalekom istoku. Znači, kao što sam rekao na početku, plivanje je potreba suvremenog čovjeka koja, znači, rezultira da se strahovito, znači, puno ljudi aktivno bavi plivanjem, znači, u mladosti, ali ovo i srednjoj i kasnijoj dobi. Jel? Evo, ja sam bio sad na prvenstvu Europe za veterane u Kranju ovo ljeto, kad vi vidite da čovjek od 85 godina, njegovu motoriku i kako on pliva, onda je to fascinantno. Da ne govorim, znači, koji su to pogoni vezano za ove vrhunske sportaše. Prema tome, ovoga, B finale na svjetskom i europskom prvenstvu je izniman rezultat, ali ovo što sada, znači, imamo nekoliko bisera, ih ne bi sad spominjao, jel? Mislim da možemo s pravom
očekivati i bolje rezultate. Jeste li sigurni da ćemo doživjeti sportski prosperitet uskoro? Ja da nisam siguran, ja se ne bi prihvaćao ovoga mjesta i ovoga želim da se moj rad isto evaluira u vrlo kratkom roku, a isto tako ću od svojih suradnika tražiti, na neki način tražim clean start, čisti start, ne opterećujem se uopće prošlošću, iako iznimno cijenim i pokojnog predsjednika Varvodića koji je bio moj prvi trener 1976. godine kad sam prvi put skočio na mladosti. Nisam toliko mlad, ali sam mlad duhom. Ali tražim posvećenost, emociju, ciljeve, izvršenja, odgovornost. Ko u nas biljnoj korporaciji, ko neće biti u stanju, počevši od mene, jer ja sam samo prvi među jednakima, sam član izvršnog odbora Hrvatskog plivačkog saveza. Taj mislim da bi se trebao zahvaliti, jednostavno moramo se zadati ciljeve, rokove, izvršenja, jedno na takav način možemo očekivati uspjeh. Sport nedjeljom vam je predstavio novog čelnog čovjeka Hrvatskog plivačkog saveza. Kratki predah i još će ostati gospodin Veselica s nama. Kad kažete prezime Veselica, onda znate o čemu pričamo. Pratite svjetske modne trendove, kombinirate eleganciju i stil. Absolute Shop, Gundulićeva broj 3, u ponudi poznatih robnih marki nudi brojne odjevne kombinacije. Izvrsna izrada, to je ono što razlikuje od drugih. Absolute, doživite sami. U ordinaciji fizikalne terapije Medeor na adresi Koturaška cesta 71 u Zagrebu stručni tim fizioterapeuta i osteopata primjenjuje najsuvremenije metode prevencije i liječenja sustava za pokretanje. Na području grada Zagreba pruža usluge zdravstvene njege, fizikalne terapije, medicinske skrbi i pomoći u kući bolesnika. U ugodnom rustikalnom ambijentu na dvije etaže s terasom u Korčulanskoj 1 u Zagrebu smjestio se vaš omiljeni restoran Gladne oči. Restoran Gladne oči, Korčulanska 1 u Zagrebu organizira poslovne ručkove, večere i ostale razne prigode. Hvala vam na povjerenju i posjetite nas. Frizerski salon Hairpoint Zagreb. Sve što vaša kosa treba. Hairpoint Zagreb, Trnjanska cesta. U Zagrebu se oduvijek dobro jelo u jednom od najpopularnijih i najomiljenijih restorana NK Jarun. Dugogodišnja tradicija pripreme raznih jela, doživljaj mirisa i okusa domaće kuhinje, dnevna ponuda, ali i opuštanje u stamburaše. Zaljubite se na prvi zalogaj i dobro nam došli u NK Jarun. Krapinske toplice. Dobrodošli nazad, poštovani gledatelji. 548. emisija, dugo, dugo trajemo. A ovo što u ruci, to je ta širina sporta nedjeljom koji ne samo da govori o sportu, nego educira i ovako šire. A kada držimo, barem ja osobno držim knjigu gdje se spomene Sinj ili Sinjska alka, onda je srce posebno razdragano. Vladislav Veselica, sin našega proslavljenog političara. Knjigu koju držim u ruci nije naš današnji gost napisao, ali potpisujete puno toga, Vladislave, što se kaže, onako stojite iza ovih redaka, iako o ocu se tu možda samo malo tu i tamo spominje. Priča je Sinja i Alke, poveznice koje je ono ko prsti nokat. Zašto ova knjiga? Zašto je ova knjiga izašla? S čime ste se vodili, odnosno gospodin Žižić, i koju je poruku htio dati? Pa knjiga je izašla isto iz ljubavi, iz emocije. Mi smo klub Sinja na Zagreb, koji eto već 60 godina funkcionira i nas nekoliko članova kluba, gospodin Varenina, gospodin Bota, autor knjige, jedan iznimno mladi čovjek, Jakov Žižić i ja smo eto odlučili eto puni entuzijazma izdati tu knjigu, zato što u smislu smatramo da je zadaća upravo kluba da njeguje određenu baštinu, naš identitet. I ja bih rekao da je upravo to klub Sinja na Zagreb prekrasna jedna priča odavanja počasti Sinju i Zagrebu. Jer dominantno su svi ti ljudi
u Zagrebu ostvarili svoje profesionalne uspjehe. Mm-hmm. Zagreb ih je školovo, a Viteška Cetinska krajina im je dala onu snagu da su to sve uspio u životu. I ovdje su, znači, prekrasne priče o ljudima i o događajima za koje nas veže. Od, znači, Sinjske alke do hrabrih ljudi koji su, znači, u teškim vremenima ostali uspravni, i eto, poruka svima nama. Ja ću samo pitati čisto onako, biti sin hrvatskog političara 90. godina na jedan način, 70. godina sigurno na drugčiji način. Koliko je to obitelj, cjelokupna Veselica i sve ono s čime su se oni bavili, odredilo tvoj život, tvoj put, tvoju nekakvu priču životnu, nekakvo usmjerenje, pa evo, u krajnjoj liniji prema sportu, a i ljubavi prema rodnom zavičaju. Jer nekako kažu, kad dođeš u neke godine, pa nije valjda da smo već došli do te godine da nas toliko srce vuče da se moramo vratiti nazad. Pa ja bih rekao, najveći nešto što sam od svoje obiteljskog kruga dobio, znači, od oca i svog strica, koji su imali, pogotovo stric Marko, on je bio prvo optuženi 1971. godine, je u principu ljubav prema istini i prema čovjeku, jel? Prema ljudima i ono što je, i prema domovini, jel? A to ljubav prema domovini ne isključuje i ljubav prema općenito ljubim, znači ne vezano odakle ko, jel? I tu bih stvarno citirao i Drago Ivaniševića u svojoj pjesmi Hrvatska, kad je rekao: Hrvatska je riječ koju naučih od majke, ono riječi mnogo dublje od riječi s ljudima me veže, te ja kao Hrvat brat sam svi ljudi i kud god da idem, samo mi Hrvatska. Evo, u tim riječima te pjesme je neki moj životni kredo isto. Bravo. To sam dobio od svojih roditelja. Da. Jedan veliki pjesak. Vladislav Veselica, pa ja bih sa ovim stihovima i jednostavno prigodom i završio, ne možemo bolje. Dakle, promocija knjige Sinj i Alka, svi koji ste u blizini, a vjerujemo da vas je puno, u Sinju, petak, mislim 19.20 sati da je u 19 sati u muzeju Alke u Sinju. Dođite i uzmite ovo štivo, par vi koji naginjete prema Cetinskoj krajini. Vladislave, pratimo sport u svim segmentima, plivanje pripada toj priči, družit ćemo se itekako. Ja bih vam se stvarno zahvalio i iznimno vam je važna vaša podrška i nadamo se da ćemo imati dalje. Hvala vam lijepo. Tina, idemo. Mi nastavljamo dalje. Posebnu pozornost u našoj emisiji naravno dajemo odbojci, a odbojka u Velikoj Gorici se budi. HOK Gorica i ove sezone organizirala je tradicionalan turnir mlađih kategorija treći po redu, koji nosi naravno ime u spomen Antona Azanića. A nakon toga slijedi jedna priča o skvoš igračici Franki Vidović i jednom od naših jedinih profesionalnih skvoš sportaša Martinu Kegelu. Već smo pomalo navikli krajem siječnja posjetiti gradsku dvoranu u Velikoj Gorici, a kada je glavna tema odbojka. Sjajno društvo iz Hrvatskog odbojkaškog kluba Gorice treću godinu zaredom vrijedno čuva uspomenu na tvorca velikogoričke odbojke, čovjeka koji je na svjetske odbojkaške pozornice prometnuo jedno školsko društvo iz dvorane Eugena Kumičića. Popularnog Antuna Azanića Dede nema s nama već gotovo 14 godina, no Katarina, Dijana, Ines, Sandra i ostatak ekipe u sjećaju na njega, rekli smo, već treću godinu zaredom organizira turnir mlađih odbojkaških kategorija. Vrsnih 8 ekipa cijelu subotu demonstriralo je raskoš hrvatskog odbojkaškog gena. I kada vidite na jednom mjestu taj talent, svjesni ste da straha za našu žensku odbojku nema, uz uvjet naravno da savez kormilari pravim kursom. Cijela svita i elita Gorice bila je u gradskoj dvorani. Šteta jedino da netko od Azanićevih potomaka ili šire obitelji nije osjetio taj trenutak, taj moment, i još jednom poklonio se dijelu koji danas živi zahvaljujući ljudima koji pamte. Recimo i to da je nakon 2 godine dominacije Olimpika na turniru Gorici pobjedu odnijela ekipa Zagrebačke mladosti. Drugi je bio Olimpik, treći Dinamo, četvrta ekipa Gorice. Za najbolju igračicu proglašena je mladostašica Korina Topić. Prije svega ćemo čestitati pobjedniku. Odbojkaški klub Mlado Zagreb je ove godine, dakle, osvojio zlato. Čestitke, bilo je zaista napeto. Što se tiče cijele organizacije,
mi smo zaista zadovoljni. 8 klubova, odbojkaški dan u Velikoj Gorici u spomena našeg dedu Azanića. Mislim da svi možemo zaista biti zadovoljni. Evo, na ovaj način se čuva uspomena na tvorca goričke odbojke. Pa tako je, mislim da je deda to zaslužio. To je čovjek koji je popularizirao sport, znači, u našem gradu. Čovjek koji je zapravo i krenuo s prvim klubom. Evo i mi koji smo startali u tom klubu i koji smo kroz njega zapravo i zavoljeli odbojku, imamo tu časta i obavezu da čuvamo spomena njega. Njegovim stopama danas ide HOK Gorica. Pa HOK Gorica je klub koji je, evo, nakon 5 godina se zaista profilirao kao klub koji radi ozbiljno sa svojim igračima, klub koji ulaže u svoju djecu, klub koji zapravo brine o svakom igraču ponaosob i mislim da se to prepoznaje. Predsjednik zajednice sportova Velike Gorice Goran Kovačić bio iznimno zadovoljan turnirom koji je ove godine nadmašio sva očekivanja, organizacijski, natjecateljski, i bogme, ova priča bi mogla vrlo brzo prerasti u prestižni turnir ovih prostora. Dogradonačelnik grada Ervin Kolarec, osvjedočeni prijatelj sporta, a napose odbojke, nije mogao a da ne iskoristi ovu veliku priredbu i osobno se uvjeri koliko je važno, rekli bi strateški bilo, odlučiti se i stati kao grad iza ovakvog projekta i kluba HOK Gorice, kao nosioca kvalitete velikogoričke odbojke. Moram istaknuti da smo ponosni i sretni što imamo ovakav ženski odbojkaški klub koji evo već nekoliko godina u kontinuitetu sjajno radi posao. Velik broj naših najmlađih sugrađanki je aktivan kroz ovaj klub, postižu sjajne rezultate i zaslužuju punu podršku grada Velike Gorice. S obzirom da okupljaju preko 150 djece, možemo li očekivati da ih ove godine očekuje i malo bolja podrška nego do sada? Pa apsolutno, razgovarajući sa zajednicom sportskih udruga, razgovarajući općenito sa sportskim djelatnicima koji prate rad i djelovanje ovog kluba, sigurno da ovaj klub zaslužuje i da će dobiti i financijski veću podršku u 2019. godini. Bilo je lijepo, istinski slet odbojke na jednom mjestu, organizacijski sve čestitke svima, djevojkama na prikazanoj igri kapa do poda, a mi smo sretni što smo i ove godine, kao istinski kroničari naše odbojke, svjedočili još jednom smeću, i to u 2 metra pod noge, recimo to odbojkaškim rječnikom, uspjehu jedne športske priče. Ho, Gorica i Mlado su najbolji! Skvoš igraju i žene i muškarci, a u igri ne pobjeđuje tjelesno snažniji, već onaj koji brže razmišlja. Barem tako kažu. Kad ga igrate, razvijate izdržljivost i brzinu, a popularan je među poslovnim ljudima koji imaju malo vremena, jer se može igrati u bilo koje doba dana i noći. U Skvoš Tower centru otišli su i korak dalje, pa uz rekreativce kojih u Hrvatskoj ima preko 2000, marljivo rade s mlađim uzrastima, a rezultatski ne zaostaju za puno razvijenim zemljama. Pa evo, sad se pripremamo, nova sezona je krenula. Dugo nisam igrala, bila sam ozlijeđena 6 mjeseci i sad sam već krenula u težu kategoriju, znači stariju, do 17 godina i očekujem najbolje. Sad sam bila u Češkoj na turniru, dobro prošlo, tako da nadamo se da će tako biti ostatak sezone. Šta ti čeka sad, šta je ispred tebe, kakva natjecanja? Znači sad je u Francuskoj, znači French Open, krajem 2. mjeseca. Također igram, znači, do 17 i konkurencija je jaka, ali daću se od sebe pa ćemo vidjeti. Ko su te cure, ko su te nacije koje ti hvataš? Pa najjače su trenutne Egipćanke, nakon njih slijede Engleskinje i Francuskinje. Egipćanke već godinama i u muškoj kategoriji su ono, top skvoša u cijelom svijetu i nekako se prilagođavamo na njihov stil igre i polako zapravo se prilagođavam, da. Naša si najbolja igračica u ovom sportu. Kakav je status skvoša u Hrvatskoj? Je li zadovoljavajuće po tebe? Je li imaš adekvatan prostor za trening? Je li te prati savez, klub? Da, mislim, po mojim uvjetima stvarno su savršeni. Ne mogu ništa prigovoriti. I trener, i centar, i teretana, i sve mi je uvijek posloženo, naravno. Iako htjela bi da je malo razvijen više u Hrvatskoj, naravno, jer nema toliko klubova, nema toliko igrača, mladih, novih, ali mislim, krećemo se, držimo se. Evo, nakon Franke Vidović imamo čast razgovarati sa jedinim našim profesionalcem u ovom sportu. Gledamo te na jednom od treninga, pripremate se za nešto, kakva je situacija kod tebe? Pa evo, sad je završila prošla godina i sad su počele pripreme za novu sezonu, odnosno novi kao drugi dio
drugi dio sezone. Evo, sljedeći tjedan idem na taj neki profesionalni turnir u Finsku i vidjet ćemo. Prijam se najbolje što mogu i nadam se dobrim rezultatima. Profesionalac si u skvošu. Može li se živjeti od toga? Kako si odlučio baš skvoš? Pa evo, ja sam počeo sam se baviti skvošom sa 9 godina, nešto rekreativno i uvijek sam imao neke dobre rezultate na bazi Europe u juniorima. I kad sam upisao faks, paralelno s faksom sam počeo igrati profesionalne turnire i naravno sa svojom trenutnom stanjem na toj rang listi, mislim da sam malo van prvih 200 na svijetu, još se ne može živjeti, ali kada se u prvi 100 na svijetu i tako malo većeg ranga, onda se može živjeti od samih turnira, a ako ne uvijek od nekih liga sa strane i takvih stvari. Skvoš je sport u kojem se u zatvorenom prostoru veličine 10x6 metara, reketom manjim od teniskog, udara loptica o zid, a oba igrača na kraju budu iscrpljena do iznemoglosti. Još uvijek je premalo terena po Hrvatskoj, no dovoljno da talenti poput Martina i Franke pokažu sve što znaju. Da, Europsko nismo prvenstvo sa Hrvatskom. Prošle godine smo se uspjeli kvalificirati, bili smo drugi na trećoj diviziji, sada smo ušli u drugu diviziju, odnosno najboljih 20 država u Europi. Evo, cilj nam je tamo ostati, možda ostvariti plasman u prvih 10, pa ćemo vidjeti. Da, to nam je kao glavni dio sezone, jel? I već polako tradicionalno u ovom dijelu emisije govorimo s predsjednicima i o njihovim temama. 5 minuta s predsjednikom, rubrika i Vlado Turković. U ovoj rubrici pričat ćemo o sportu koji je pri samom vrhu zdravih sportova. U stvari on objedinjuje 3 sporta, plivanje, trčanje i biciklizam. U stvari jedna aktivnost koja se preporučuje svim dobnim skupinama i naravno riječ je o triatlonu. Sa mnom je moj današnji gost, dojučerašnji predsjednik, možemo tako reći, Dorijan Pavliša, sada u funkciji tajnika. Sve se nekako dogodilo u zadnjih par dana, pa evo i ovo gostovanje. Dobrodošao. Hvala lijepo. Izvrsne riječi za najavu. Baš ovo što ste sami rekli, jedan od zdravijih sportova. Mi smo imali nekoliko projekata koji su bili i pod pokroviteljstvom Ministarstva zdravlja, koje je također prepoznalo triatlon kao sport zdrave jedne aktivnosti za sve dobne skupine. I sa velikim aspektom prevencije različitih, ajmo reći, patoloških stanja, ovo što se stalno spominje. Tako da, definitivno triatlon od fokusa za mlađe dobne skupine, za djecu, znači naši programi koji su apsolutno otvoreni od raznih, ne znam, škola plivanja, atletike i svega ostalog što radimo, do natjecateljskog sporta, koji također objedinjuje, ajmo reći, nekakvu natjecateljsku razinu nacionalne razine do međunarodne razine, a tako i uključivanja ljudi kompletno svih razina nekakvih populacija što se tiče dobi, apsolutno smo svima na neki način otvoreni. Kažu da je jako popularan u svijetu, prije svega po broju novih članova, novih sportaša. Kakva je situacija u Hrvatskoj? Pa ovako, u Hrvatskoj možemo bilježiti, ja evo sad kad pogledam ovo što ste spomenuli, znači mandat je iza nas četverogodišnji koji je bio i kad stavimo neke brojke na stol, znači mi bilježimo ove 4 godine što se tiče na primjer naših licenciranih natjecatelja na nivou Republike Hrvatske. Mandat smo započeli sa 450 natjecatelja, na kraju je ispalo 1200. Svake godine imamo, govorimo o licenciranim natjecateljima, znači vi imate pritisak sportaša koji ulaze novi sportaši u klub i iz godine u godinu većina njih, ajmo reći, želi izvaditi natjecateljsku licencu. A znači 20% do 30% godišnji je prirast. Tako da definitivno mi osjetimo ovu jednu, što znamo često reći, da se u Hrvatskoj u zadnjih 5-6 godina desila jedna outdoor revolucija gdje su dosta, ne znam, kroz popularizaciju raznih škola trčanja i drugih nekakvih aktivnosti na otvorenom. Ti sportaši od, ne znam, onih koji su, ajmo reći, od juniorske nekakve pa do nekakve kasnije seniorske dobi, znači također žele možda nešto više i onda uzmu na primjer triatlon kao jednu od disciplina, znači multisporta, znači razne kombinatorike plivanja, biciklizma, trčanja i srodnih sportova. Da. U svakom slučaju zdrav sport pokreće ukupan metabolizam, da sad ne nabrajamo sve funkcije koje pokreće u tijelu. Htio sam reći, kad pogotovo dođu ljepši dani, ljeto, može se održavati bilo gdje, a Hrvatska je stvorena za to. Hrvatska apsolutno, ono što mogu ispred, znači reći za cijelu Hrvatsku,
Lijepa stvar je ta što u nekim sredinama koje do jučer nisu imale klubove i angažirani, ajmo reći, trenažni proces prema zajednici, tako da jedna velika svjetla točka nam je Slavonija. Znači, Slavonija do prije par godina nismo imali niti jedan klub, sada imamo 4 kluba. Također u Dubrovniku je osnovan klub, u Zadru imamo 2 kluba, Splitska regija ima 3 kluba. Na kojoj smo brojci? Jesmo još uvijek na 28 ili 35 je sada, ali evo, to je isto tako, uvijek ide brojka nekakvih 10%, ajmo reći, godišnje se postepeno diže. Praktički u svim segmentima na neki način rastemo. Nama je dobro što, kažem, i te sredine koje nemaju dovoljno visok, ajmo tako reći, financijsku potporu lokalnih zajednica da pomognu klubovima. Tako da klubovi prvo moraju pokrenuti, naravno, kroz određeni i vlastiti program svoje funkcioniranje, onda kasnije, ipak kad stanu na noge, ti programi onda i kvalitetnije budu onda u konačnici. Da. Prije nekoliko dana bila izborna skupština, došlo je do promjena trenera, sad je izbornica postala jako mlada djevojka iz Zadra, možemo nju malo predstaviti. Pa da, ovako, to je vjerojatno presedan da je žena izbornik i muškarcima i ženama i juniorima i seniorima. Da, pa ovako, znači mi smo imali smo izbornu skupštinu, desila se promjena, nam je predsjednik sada Mario Kasović, profesor sa Kineziološkog fakulteta, gdje također onda mogu spomenuti jednu izvrsnu suradnju s obzirom da smo i prošle godine dobili priliku da bude triatlon kao izborni predmet. Uh-huh. I tako da i budućim naraštajima, budućim kineziolozima koji su praktički nosioci stručnog programa sporta u Republici Hrvatskoj, prenesu ta znanja. Nadamo se da je ovo bila prilika da pozovemo sve koji uživaju u ovom sportu. Ovo je bilo 5 minuta triatlona, a nama ostaje još točka na i, odjava emisije. I to bi bilo sve za ovaj puta u sportu nedjeljom. Hrvatska rukometna reprezentacija završila je 6. na svjetskom rukometnom prvenstvu. U posljednjoj utakmici izgubili smo od Švedske 34-28, a obje momčadi izborili su kvalifikacije za olimpijske igre u Tokiju 2020. godine. Tjedan dana ostalo je do nastavka nogometnog prvenstva, što znači da će ligaška uzbuđenja startati uz hladnu veljaču. Dinamo je u posljednjoj provjeri izgubio od Austrije s Beča 2-0. Osjećani su igrali 2-1 s Trećeli Gašem Orijentom. Rijeka je bila bolja od slovenskog prvoligaša Krškog 3-0. Hajduk je odigrao neriješeno s bjeloruskim Šahtjorom 1-1, dok će Lokomotiva Istra igrati finale Arena Kupa. U 17. kolu regionalne ABA lige CD Vita je pobijedila Crvenu zvezdu 84-68 i tako im nanijela prvi poraz u ovom natjecanju. Rukometašice Podravka Vegete pobijedile su rumunjsku Craiovu 23-18 u 4. kolu skupine D kupa EHF-a, te su s maksimalnim brojem bodova osigurale četvrtfinale drugog po snazi europskog klubskog natjecanja. U 11. kolu regionalne vaterpolske lige u derbiju kola Mladost i Jug igrali su 9-9. Splitski Jadran je nadigrao Primorca 19-8, a u gradskom derbiju Mornar je dobio Pošk 13-8. Elias Kolega osvojio je 21. mjesto u utrci slaloma u austrijskom Kitzbühelu. U prvoj vožnji bio je 30. da bi onda s drugom vrlo dobrom vožnjom osvojio novih 10 bodova u poretku svjetskog skijaškog kupa. A hokejaši Medvešćaka nižu samo poraze. Ponovno su izgubili na gostovanju kod Albe Volan s čak 10-0. I malo po malo došli do samog kraja emisije. Naši dragi prijatelji iz Rukometnog kluba Zagreb bili su naši gosti, naši prijatelji, naša publika. Ekipu će predstaviti. Kako se zoveš? Ja sam Bruno Pavlić, trener ovih divnih dečki. Znači, dečki nastupaju u prvoj državnoj ligi. Treniraju redovito 3 puta tjedno, s time da mi imamo i 2 puta tjedno termine gdje oni mogu, zajmo reći, imaju neku individualnu kvalitetu da mogu odraditi s nama neku vrstu treninga, tako da imamo, pozivamo sve dečke da nam se pridruže na... Uzeli ste neku pobjedu, negdje ste bili sad uspješni, jel'a? Je, znači osvojili smo Partille Cup, to je najveći svjetski turnir u rukometu. Bravo! Znači nastupa preko 15.000 djece. Pa, i dio ovih dečki je bio tamo i oni su bili zlatni na tom turniru. Ma, fenomenalno. Dragi prijatelji, hvala vam dolasku, treneru, puno sportske sreće. Hvala puno. Radite dobro, slušajte roditelje, slušajte trenera. Tina, može. Vidimo se, dragi prijatelji, za tjedan dana u isto vrijeme. Sport nedjeljom, a gdje drugdje nego na Sportskoj televiziji. Plesaj!